Kad svetac postaje svjestan da je svet, prestaje biti svet. I to je činjenica. Što je kroz ovu staklu, vidim da je prljavo, pa sam je primakao svjetlu svijeće. Kako je prljava. Pa ja brzo očistim. Ona ti je primaknem električnom svjetlu, pa tek vidim koliko je prljava. Brzo je očistim. Ali ona ti je sunčevom svjetlu primakne, pa tek onda vidim koliko je prljava. Ma što se više čovjek izlaže Bogu, ili svjetlu, ili ljubavi, ili miru, ili tom, nazovite pojam, uzmite koji hoćete, izvoru koji nas svih drži skupa, toliko više vidi da je ništa. Hoću da me kritički slušate, ali budna srca. Zazovite Duha Svetoga u svoj život i promišljajte život oko sebe, pa i suca. Sve ste dužni promišljati, inače postajete roba za manipulaciju. Ja ne dajem odgovore na sva pitanja. Ja sam tek ovime valjda otvorio Pandorinu kutiju. Ja samo hoću da ljudi budu slobodna duha, da budu otvorena srca, da se prestanemo više osuđivati, da prestanemo više prstom ukazivati na slaboće. Muč, pa imaš ih sam. Pa pogledaj svoju prošlost, počnite svaki od sebe. Ako ne možeš reći nešto lijepo o tom čovjeku, a znaš da je u muci, ti ne znaš što je u njegovom srcu, onda bar Boga moli ili šuti. Kad god ste šutjeli, nikad se niste kajali. Strahovi, predrasude, a neznanje je kruna svakoga zla. Neznanje, ljudi moji. Čitajte, slušajte ljude, učimo jedni od drugih. Nastaće nove stvarnosti, nova intelektualna premišljanja, novi pogledi na sutra. Pa nije kraj svijeta. Pa svako je vrijeme imalo svoje izazove, tako i ovo danas. Ali mi ljudi ovog vremena činimo ovo vrijeme ovako kako je.